Oko prodaje, jel? Evo, porasle su dionice malo, 2% sad. Odmah je burza reagirala. Ali okej, okay, želim reći da se moramo podsjetiti kako je do ovog svega došlo. I kako, kad igrate Monopoli, ako ga igrate sa HDZ-om, po 3-4 puta građani kupuju jedno te isto i onda HDZ ponovno prodaje i neko na tome zaradi. 2005. godine HDZ-ova vlada privatizira Belje. Kome? Prodaje svom tadašnjem omiljenom tajkunu Todoriću za vrtoglavu cijenu od 1 kune. I oprost svih dugova prema državi. 2009. godine Vupik se također privatizira, ponovno naravno prodaju Vupik svom tadašnjem omiljenom tajkunu Todoriću. Nakon toga idemo fast track do 2017. godine, kada više Todorić odjednom nije više, jel, omiljeni HDZ-ov tajkun, odnosno postoji s njim problem. Problem rješava Martina Dalić zajedno s Andrejem Plekovićem na način koji je generirao aferu Borg i na način da su mirovinski fondovi koji su imali novce u tvrtkama Agrokora, u sustavu Agrokora, izgubili ozbiljne novce sa takvim načinom prodaje Agrokora lešinarskim fondovima i kome? Rusima, koji su tada bili dobri. Onda Rusi postaju zli. Ok, napokon Andrej Plenković shvaća da nije baš pametno Rusima prodavati strateške kompanije i onda ulazi u ko? Ulazi novi omiljeni tajkun HDZ-a Vujnovac, koji te iste firme koje je HDZ 2005. i 2009. privatizirao, sada prodaje tvrtci u kojoj država ima kontrolni paket i gdje će se kako opet financirati ta kupnja, isto između ostalog ulaganjem mirovinskih fondova. Samo da shvatimo da su naši građani kroz mirovinske fondove nekoliko puta u toj igri izgubili, a da su omiljeni HDZ-ovi tajkuni nekoliko puta dobili. Evo, to je sažetak onoga što se događalo s Agrokorom, Fortenovom i evo sada Podravkom. Ono što jest dobro u cijeloj priči jedino, jest da ove tvrtke koje čine agrobiznis bivšeg Agrokora ipak ostaju donekle pod kontrolom države sada kada ih je kupila Podravka. Ali to, da oni, ono što je bilo naše i zajedničko, preprodaju 10 puta i onda mi to opet kao građani moramo kupovati, pri čemu naši umirovljenici svaki puta gube novce, to zaista ljudi mora prestati.